prepozna na snimci da je glazba tuđa, prepozna koja je pjesma i sve. I onda ti ne da staviti reklamu na video. Zato što je tuđe autorsko djelo i ne smiješ ti, da. Što ti ne da staviti? Onda reklamu tu na video. Sve vraga. Da. Ovo što znači Stipanovci. Mogu bi snimat cijeli put. Sad ima dole onaj zavoj interesant. Super cesta.